the regime unleashes a wave of beatings and arrests. On May 14th, the state information minister suddenly escalates the attack on Otpor in a nationally televised press conference. Onaj ko pokušava da Otpor predstavi kao studentsku političku partiju i organizaciju greši. Otpor je neofašistička organizacija na tradiciji crvenih brigada i ova država će sa svim svojim strukturama koju i druge države koriste kada su suočene sa terorizmom ovakvih razmjera. Evo ponovno smo ovdje direktno uključeni ispred Niškog suda. Ja ovdje imam primjerak jednog teroriste, živ primjerak, njegove bicikla je streljala na granici Srbije i Crne Gore. Kao što vidite, visite nekih metari 90, nosi najče terorističke organizacije Otpor, nosi naočare, to znači da mnogo čita, ako ste u ovoj zemlji čitati, vodite računa.